Jürgen Habermas, Čemu još filozofija? Objavljeno prvi put na Hessischen Rundfunk 4. siječnja 1971. godine. Prijevod je rađen iz knjige Philosophisch-politische Profile, Surkamp Verlag Frankfurt am Main 1971. Ovdje ga objavljujemo u skraćenoj verziji. Prije gotovo 9 godina Adorno je na pitanje čemu još filozofija odgovorio: filozofija, kakva bi poslije svega jedino bila još odgovorna, ne bi više smjela zamišljati da je dorasla apsolutnom. Dapače, a morala bi sebi zabraniti pomisao na to da ga ne izda, a opet ne bi smjela dopustiti cjenkanje oko emfatičnog pojma istine. To proturječi njezin element, a to je proturječi element svake iole ozbiljne filozofije već od Hegelove smrti. Pitanje što ga je Adorno začeo ne izvire iz neke dosjetke, ono je kao sjena pratilo svaku filozofiranja od kraja velike filozofije. Dakako u toj je sjeni 4-5 generacija filozofa proživjelo Marksov izrijek u ukidanju filozofije. Danas se nameće pitanje nije li se lik filozofskog duha i po drugi put promijenio. Ako je tada retrospektivno tako nazvana velika filozofija doživjela kraj, danas se čini da veliki filozofi i sami dijele tu sudbinu. I poslije napuštanja sustavnog zahtjeva da se nastavi filozofija perensis, potvrdio se u ovih stoljeću i po tip filozofije što ga reprezentiraju uspješni učitelji i pisci. Sada se množe znaci koji govore u tome da tip ovog mišljenja otjelotvorenog u pojedinim filozofijama gubi svoju snagu. Heideggerov 80. rođendan bio još samo privatni događaj. Jaspersova smrt nije ostavila nikakva traga. Za Blocha, čini se, zanimaju se u prvom redu teolozi. Adorno ostavlja za sobom kaotični predjel. Gelenova najnovija knjiga ima još gotovo još samu biografsku vrijednost. To je zacijelo njemačka provincijalna perspektiva. No pravo gledajući u anglosaksonskim zemljama i u Rusiji, filozofija je prije više desetljeća ušla u stadiji za koji naslov službenog stručnog časopisa u Njemačkoj već dugo reklamira disciplinu, to jest u fazu istraživanja što kolektivno organizira znanstveni napredak. Ne bih nipošto htio nad tim jadikovati, ali takvo stanje opravdava ponajprije usredotočenje na njemački primjer. Fenomen koji nas zanima čini se ovdje napadno razvijenim. Transformacija duha koji se tako reći do jučer kretao u mediju stare filozofije. Ne potežem dakako ovo pitanje da bih dao blagotvornu retrospektivu. Cilj mojih razmišljanja nije opijelo apkizang filozofije, nego ispitivanje zadaća koje se danas opravdano postavljaju pred filozofsko mišljenje, pošto je do kraja prispjela ne samo velika tradicija, nego pretpostavljam i filozofski stil mišljenja vezan za individualnu učenost i osobnu reprezentaciju. No s onu stranu dobre volje da se oslobodimo nacionalne idiosinkrazije ostaje nezadovoljen još uznemirujući interes za pitanje: je li nakon sloma sistematske filozofije, a sada i uzmicanja filozofije same, filozofiranje još uopće moguće? I ako jest, čemu filozofiranje? Zašto i filozofija ne bi morala, kao umjetnost i religija, pasti u svjetsko-povijesnom zbivanju racionalizacije koju je Max Weber historijski opisao, a Horkheimer i Adorno shvatili u njezinoj dijalektici? Zašto filozofija sama ne bi iščeznula na stratištu duha koji sam sebe više ne može potvrditi i znati kao apsolutan? Čemu još filozofija danas i sutra? Da bismo makar pokušali naći odgovor, trebali bismo steći uvid u strukturalne promjene koje su u filozofskom mišljenju počele raskidom s tradicijom, što ga je signalizirala Hegelova smrt, a istražili su Lovit od Hegela do Nietzschea i Marcuse Reason and Revolution. Htio bih poradi toga postaviti i razjasniti 4 vrlo pojednostavljene tvrdnje o filozofiji, i to o temeljnim intencijama koje je ona slijedila
od svojih početaka do Hegela. Naravno, te se tvrdnje oslanjaju na poznatiju interpretaciju da je grčka filozofija nasuprot mitskoj formi tumačenja svijeta prvi put istakla nagovor logosa sa svim njegovim značenjima. Filozofija kao i mit sistem tumačenja koji istodobno obuhvaća prirodu i čovjekov svijet, ona dohvaća kozmos, cjelinu bića. U tom pogledu filozofija može zamijeniti mit. Dakako, ona ne priča naivno priče, nego metodički pita za razloge, odnosno temelje. Premda filozofija nije nikada posve izgubila crte sociomorfnih slika svijeta, iz njezina teorijskog zahtjeva nužno slijedi depersonalizacija tumačenja svijeta. Plauzibilno vrstanje fenomena koje treba objasniti u odnosu interakcije između kvazi osoba koje djeluju i govore, a obdarene su nadmoćnim snagama, ne zadovoljava više zahtjev filozofije za objašnjenjem. Filozofija se potom mora odreći i povezanosti mitskih priča s ritualnim činima. Stanovitna kulta praksa živi do duše i dalje u vrlo subliminarnim oblicima, čak i u sveučilištarskoj organizaciji seminara, no ona tematski više nije opravdana. Filozofija ne može zamijeniti mit u njegovoj funkciji stabilizacije životne prakse. Njezin odnos prema praksi treba što više posredno osigurati uvježbavanjem teorijskog oblika života. Polazeći od ovih globalnih određenja, htio bih braniti sljedeće tvrdnje. A. Jedinstvo filozofije i znanosti nije do Hegela bilo načelno dvojbeno. S počecima filozofskog mišljenja pojam teorijskog znanja, za važenje kojeg se mogu imenovati razlozi, tek je bio izgrađen. Filozofija i znanost bili su neprijeporno jedno. Započeta specijalizacija pojedinačnih područja znanja provodila se do kraja srednjeg vijeka kao interna diferencijacija. Discipline su ostajale dijelom filozofije ako su mogle, kao matematika ili fizika, postavljati teorijski zahtjev. Ukoliko su znanosti slijedile samo deskriptivni zahtjev, kao historiografija i geografija, bile su protjerane u predvorje empirije bez teorije, ali definirane upravo tim negativnim odnosom prema filozofiji kao istinskoj znanosti. To se mijenja tek s nastankom suvremenih prirodnih znanosti koje su se prije svega još mogle shvatiti kao filozofija naturalis. Ali nasuprot njima nije se filozofija povukla u formalno znanstveni djelokrug ili komplementarno područja kao što su etika, estetika, psihologija. Ona je ponajprije potvrdila zahtjev za posljednjim utemeljenjem sveukupnog teorijskog znanja, s kojim metafizika stoji i pada. Filozofija je u 19. stoljeće ostala temeljna znanost. B. Jedinstvo filozofskog učenja i tradicije u smislu predanja legitimiranja vlasti nije do Hegela bilo u načelo prijeporno. Filozofija je oblik duha koji nastaje tek u uvjetima visoko razvijenih kultura, dakle u društvenim sistemima sa centraliziranom državnom vlašću. Ovdje se potreba legitimiranja političkog sistema uopće pokrivala slikama svijeta mitološkog ili visoko religioznog podrijetla. Premda zahtjev filozofije za istinom konkurira zahtjev za važenje tih predanja i premda su određene filozofije uvijek iznovice dospjevala čak i u otvoreni sukob s pojedinim zahtjevima tradicije, ipak filozofska kritika nije nikad posve prekinula veze s njom. Dokle god filozofija tvrdi da dohvaća biće u cjelini, dopušta ona, naime, izvođenje sociokozmičnih osnovnih pretpostavki koje same mogu preuzeti funkcije legitimiranja vlasti. U građanskom je društvu racionalno prirodno pravo 17. stoljeća čak preuzelo kršćansko opravdanje političke vlasti. C. Filozofija i religija su do Hegela uvijek zahtijevale razbijanje njihovih različitih funkcija. Od kasne antike filozofsko je mišljenje bilo prisiljeno da odredi svoj odnos prema vjerskoj istini židovsko-kršćanske religije spasa. Teorijska rješenja variraju od načelne kritike biblijskog predanja preko objašnjenja o jednako valjanosti ili pak nespojivosti do velikih pokušaja da se filozofska spoznaja poistovjeti s objavom ili objava s filozofskom spoznajom. A u jednom slučaju usprkos Boeciju nije filozofija
koja je ozbiljno uzmala za svoj zahtjev htjela supstruirati izvjesnost spasa u religioznom vjerovanju. Ona nikada nije davala obećanje spasa, obećavala pouzdanje ili poklanjanje utjehu. Tvrdnjom da studirati filozofiju znači naučiti i umrijeti, Montaigne je zacijelo preuzeo samo jedno staro mjesto, ali stoičko pripremanje za vlastitu smrt upravo je izraz načelne beznadnosti filozofskog mišljenja. D. Filozofija je bila stvar obrazovane elite, ona nije nikada doprla do masa. Organizacioni oblici filozofskog učenja i društvena povezanost njezinih adresata promijenili su se tijekom povijesti filozofije, ali filozofija je stvarno, kao i po svom samorazumijevanju, od početka bila ograničena na one koji su imali slobodnog vremena, to jest koji su bili oslobođeni proizvodnog rada. Duhovno-aristokratska predrasuda da su mnogi po prirodi nesposobni za filozofsku spoznaju pratila je filozofiju do Hegela. Nju su dakako u 18. stoljeću privremeno srušili reprezentanti prosvjetiteljske filozofije, ali njihov je programu tada, bez općeg obrazovnog sistema, nedostajala svaka osnova. Ako su ove globalne tvrdnje točne, što se onda promijenilo od smrti posljednjeg sistematskog filozofa, neospornog ugleda, koje strukturalne promjene opravdavaju tezu o kraju velike filozofije? Pokušat ću odgovoriti na pitanje komentirajući 4 spomenute tvrdnje. Ad A. Jedinstvo filozofije i znanosti postalo je u međuvremenu problematičnim. Filozofija je pred fizikom mogla napustiti svoju težnju da bude temeljna znanost, čim više nije mogla razviti i utemeljiti kozmologiju vlastitom kompetencijom, nego u ovisnosti o rezultatima prirodno-znanstvenog istraživanja. Hegelova filozofija prirode ostala je posljednjom. U novom je vijeku filozofija ionako reagirala na nastanak suvremene znanosti tako što svoju težnju za posljednjim utemeljenjem zaudjevala u oblik spoznajne teorije. Ali poslije Hegelove smrti nije se filozofija podrijetla mogla više odbraniti ni u toj poziciji povlačenja. Pozitivizam pretvara teoriju spoznaje u teoriju znanosti, dakle u naknadnu rekonstrukciju znanstvene metode. Ad B. Jedinstvo filozofije i tradicije postalo je u međuvremenu također problematičnim. Nakon odvajanja fizike od filozofije prirode i nakon sloma metafizike pretvorila se teorijska filozofija opet u teoriju znanosti ili je sama postala formalnom znanošću. Time je praktična filozofija izgubila svoju vezu s teorijskom. S mladohegelijancima, sa sistematskim motivima koji su tada razvijeni u marksizmu, egzistencijalizmu i historizmu, praktična se filozofija osamostalila. Ona nadalje nema ontološkog utemeljenja koje je za politiku i etiku bilo samo po sebi razumljivo od Aristotela. Ona se osim toga odrekla izrazitog teorijskog zahtjeva kojim je filozofija povijesti sferu ljudskih djelatnosti umjesto prirode učinila izuzetnim predmetnim područjem. Time je filozofija izgubila mogućnost da podupire sociokozmičke slike svijeta, te tada mogla je ona postati radikalnom kritikom. Osamostaljena praktična filozofija bila je uvučena u stvaranje frontova europskog građanskog rata. Od tada tek može postajati tako nešto kao revolucionalna ili reakcionarna filozofija. Ad C. Izmijenio se u međuvremenu također i kompleksni i promjenjivi odnos filozofskog mišljenja s religije. Pri tome moramo uzeti u obzir 2 momenta. Na jednoj strani morala je filozofija koja se svojim zahtjevom za posljednjim utemeljenjem odrekla ideje jednog ili apsoluta i ideju jednog Boga razvijenu u visokim religijama radikalnije podvrći kritici, no što je to dotad činila metafizika koja je bivala u povoljnoj poziciji da konkurentski oblik tumačenja svijeta ili supstituira ili pak dovede do svog pojma kako bi ga integrirala. Postmetafizičko mišljenje ne poriče određene teološke tvrdnje, ono što više tvrdi da su one besmislene. Ono hoće pokazati da u temeljnom pojmovom sistemu u kojem je židovsko-kršćansko predanje bilo dogmatizirano, a time i racionalizirano, teološki smislene tvrdnje uopće ne mogu biti iskazane. Ta kritika ne odnosi se više imanentno prema svom predmetu,
Ona zahvaća korijenje religije i otvara put historijsko-kritičkom razrješenju samih dogmatskih sadržaja koje je započeto u 19. stoljeću. Na drugoj strani osamostaljena praktična filozofija pristupila je baštini religije spasa, ondje gdje metafizika nikada nije mogla zahtijevati da bude u funkciji nadomjeska ili konkurencije. Ambivalentni odnos između tradicija augustinovske i joahimovske teologije povijesti i građanske filozofije povijesti nastalo u 18. stoljeću pripremio je prodiranje zahtjeva za spasom u filozofiju. Ali tek nakon što je kako kozmologijska, tako transcendentalno-filozofska osnova jedinstva praktične i teorijske filozofije razorena, a na mjesto posljednjeg utemeljenja stupila samo refleksija ograničena na sferu rodne povijesti, preuzela je filozofija na sebe sa značajnim obratom u utopijskoj, političko, do tada religijezno tumačen interes za oslobođenje i izumiranje. Ad D. U filozofiji je od početka bilo prisutno proturječje između umnog zahtjeva za univerzalnim važenjem spoznaje i obrazovno-elitističkog ograničenja pristupa filozofiranju na mali broj ljudi. Od Platona to proturječje je često javljalo u političkoj filozofiji koja zahtjeva moć za privilegirani sloj onih koji imaju sposobnost uvida da bi istodobno isposlovala filozofsko opravdanje etabliranoj vlasti, a filozofskoj spoznaji dogmatsku općenitost. Motiv duhovno utemeljenog obrazovanja elite, kako su pokazala istraživanja sa studentima, ostalo je do danas djelotvoran u obrazovno-humanistički obilježenim slikama društva. Svakako sam taj podatak indikator je razvoja koji je počeo sa širenjem višeg obrazovnog sistema u 19. stoljeću, i to prototipski u Njemačkoj. Preko gimnazijskog obrazovanja učitelja na filozofskim fakultetima novih univerziteta, utemeljenih Humboldtovim reformama, ova se filozofija etablirana kao struka i prikrivena ideologija nastajućih duhovnih znanosti uvelike proširila u dijelovima građanske publike koji su sebe smatrali obrazovnim građanstvom. Bez revizije obrazovno-elitističkog samorazumijevanja započela je u trenutku kad je filozofija napustila svoj istinski i sistematski zahtjev, institucionalno osigurana difuzija školske filozofije. Na toj osnovi bila je ona ferment građanskog formiranja ideologije. Posve drukčiju djelotvornost postigla je filozofija na putu preko Marksa u radničkom pokretu. Čim se da su ovdje konačno pale elitističke ograde koje su filozofiju doveli u proturječje sa samom sobom. I to je Mara jamačno namjeravao reći svojom tvrdnjom da filozofija, ako hoće biti ozbiljena, mora biti ukinuta. Filozofsko mišljenje prešlo je nakon Hegela u drugi medij. Filozofija koja je svjesna četiriju spomenutih strukturalnih promjena ne može se dalje shvaćati kao filozofija. Ona sebe shvaća kao kritiku. Kritična prema filozofiji podrijetla, ona se odriče posljednjeg utemeljenja i afirmativnog tumačenja bića u cjelini. Kritična prema tradicionalnom određenju odnosa teorije i prakse, ona sebe shvaća kao refleksivni element društvene djelatnosti. Kritična prema zahtjevu za totalitetom metafizičke spoznaje, isto tako i religioznog tumačenja svijeta, svojom radikalnom kritikom religije ona je osnova za preuzimanje utopijskih sadržaja, a također religioznog predanja i spoznajom rukovođenog interesa za emancipaciju. Kritična konačno prema elitističkom samorazumijevanju filozofske tradicije, ona zahtjeva univerzalno prosvjećivanje pa i sebe same. To samoprosvjećivanje shvatili su Adorno i Horkheimer kao dijalektiku prosvjetiteljstva. Ona se terminira u Adornovoj negativnoj dijalektici. Na ovoj se točki dakako postavlja pitanje ne otima li filozofija na putu kritike i samokritike sama sebi svoje sadržaje i nije li na kraju nasuprot samorazumijevanju kritičke teorije društva još samo prazno vježbanje samorefleksije koje provodi u predmetima vlastite tradicije, a da samo više ne može ovladati nekim sistematskom mišlju. Ako je tome tako, čemu onda još filozofija?
Filozofija je u posljednjim desetljećima zadobila politički trajan utjecaj na javnu svijest, premda su filozofi sami u svom nastupanju i mišljenju prije bili vezani za tradicionalne sadržaje i geste, no za sistematski zahtjev velike filozofije. Filozofsko se mišljenje u stadiju kritike, bilo ono svjesno sebe kao kritike ili ne, parazitski branilo nasljeđem. Istodobno je kretanju filozofske misli tako otvorena nova dimenzija, naime dimenzija materijalne kritike znanosti. Za razvitak same novovjekovne filozofije bilo je odlučuje kako je filozofija odredila svoj odnos prema suvremenoj znanosti. Od 18. stoljeća impulsi koji tvore ili razaraju sisteme proizlazili su općenito uzevši iz spoznajno-teorijskih pitanja. No, nakon raspada filozofije podrijetla i u njezinoj spoznajno-teorijskoj formi od sredine 19. stoljeća preuzela je teorija znanosti mjesto teorije spoznaje. Pod teorijom znanosti mislim na metodologiju koja se prakticira u scijentističkom samorazumijevanju znanosti. Pritome scijentizmom nazivam vjeru znanosti u samu sebe, naime uvjerenje da se znanost ne smije više shvatiti kao jedan oblik moguće spoznaje, nego spoznaju i znanost moramo poistovjetiti. Pokušaj da se utemelji spoznajni monopol znanosti i da se materijsko samorazumijevanje znanosti normira u tom smislu je scijentistički pokušaj. Suptilnom argumentacijom taj pokušaj danas nastavljaju one škole unutar analitičke filozofije koje svejedno slijede osnovne intencije Bečkog kruga. Još prije nekoliko desetljeća scijentizam je mogao važiti kao interna akademska stvar. To se promijenilo kad su znanostima koji proizvode tehnički primjenjivo znanje pripale značajne društvene funkcije. U industriji i razvijenim sistemima privredni rast i dinamika cjelokupnog društvenog razvoja postali su uvelike ovisnima o znanstvenom i tehničkom napretku. U istoj mjeri u kojoj znanost sada postaje najvažnijom proizvodnom snagom i u kojoj pod sredstvima istraživanja i obrazovanja pripada funkcionalni primat u upravljanju socijalnom evolucijom, Luhmann, dobivaju pojmovi teorijskog znanja koji su orijentirani na primjenu znanstvene metode i znanstvenog napretka, tehnički sklopovi upotrebljivosti, praktične prosvjećenosti, uopće korištenje znanstvenih informacija u životnoj praksi, interpretacija odnosa iskustva, teorije i voljno obrazovnog diskursa, neposredno političko značenje. Politički su stoga u istoj mjeri značajni i scijentističko tumačenje znanosti i njezina kritika. Ta kritika slijedi dva gledišta. S jedne strane, scijentizam istraživačke prakse povijesnih i društvenih znanosti nije opravdan, dokle god za predmetno područje komunikativnih sistema djelovanja još nije razvijen, teorijski plodan i za operacionalizaciju pogodan sistem osnovnih pojmova koji možemo usporediti u osnovnim pojmovima što su etablirani za predmetno područje tijela u kretanju i opažanju događaja. Mora neka pseudonormativna teorija znanosti koja ne dopušta mogućnosti diferenciranja konstitucije predmetnih područja čak ni na analitičkoj razini imati retardirajući utjecaj barem na razvoj društvenih znanosti koje ne dahaju tehničko primjenjivo znanje, nego proizvode znanje koje je orijentirano za djelovanje. To je upravo ona kategorija znanja koja je za praktički racionalno upravljanje proizvodnom snagom znanosti zajedno s njezinim društvenim i sporednim posljedicama funkcionalno neophodna. S druge strane, scijentizam učvršćuje opći pojam znanosti, koji opravdava tehnokratske mehanizme upravljanja i isključuje racionalno postupanje prema razjašnjenju praktičnih pitanja. No ako praktična pitanja nisu više primjerena istini i ako odgovorna pitanja primjerena istini vode samo do tehnički primjenjivih informacija, to jest onih koji služe usmjeravanju racionalno svrhovitog djelovanja, onda je ova povezanost znanstveno-tehničkog napretka i društvene prakse koja se danas postala relevantnom ili stvar empirijske analize i tehničke kontrole ili pak uopće lišna racionalizacije i prepuštena bilo samovoljnoj odluci, bilo prirodnom samoreguliranju.
Time bi upravo ovaj kompleks pitanja koji je središte za cjelokupni društveni razvoj bio izdvojen iz područja problema što su pristupačni diskurzivnom objašnjenju i racionalnom obrazovanju volje. Tada bi bila neizbježna podjela rada između tehnokratskog planiranja, državne birokracije i velikih organizacija na jednoj strani, te više ili manje autodidaktičnih obrazovnih sinteza pojedinih znanstvenika ili znanstvenih publicista na drugoj. Ako naprotiv demokratsko planiranje kao mehanizam upravljanja u razvijenim društvenim sistemima ne može unaprijed biti isključeno, morala bi kritika koja je pristupila nasljeđu filozofije preuzeti, pored ostalog, 3 osobito važne zadaće. Morala bi izvršiti kritiku objektivističkog samorazumijevanja znanosti i scijentističkog pojma znanosti i znanstvenog napretka, morala bi posebice obraditi temeljna pitanja metodologije društvenih znanosti, tako da ne koči nego potiče preradu primjerenih osnovnih pojmova za komunikativne sisteme. Morala bi konačno razjasniti dimenziju u kojoj logika istraživanja i tehničkog razvoja omogućuje spoznaju njezine povezanosti s logikom voljno-obrazovnih komunikacija. Takva bi kritika dakle morala postati svjesnom sadržaja koje mora preuzimati od empirijskih znanosti i utopijskih predanja svojstvenih osnova. Ona bi prema uobičajenim pojmima ujedno bila teorija znanosti i praktična filozofija. U stvari, danas se ističu 3 filozofska stava koje karakterizira takva povezanost. Popperov kritički racionalizam koji je proizišao iz samokritike kao empiričkih, tako i jeziko-konstruktivističkih ograničenja logičkog pozitivizma. Zatim metodička filozofija Lorenza, Erlangske škole koja oslanjajući se na motive Dinglera otkriva praktično normativni temelj znanosti i racionalnog obrazovanja volje i konačno nastavljajući na filozofiju Horkheimera, Marcusa i Adorna takozvana kritička teorija, koja nastavlja program spoznajne teorije kao teorije društva. Ako bi imala postojati filozofija kojoj je pitanje čemu još filozofija, više ne bi bilo pitanje morala, po našem mišljenju biti nescijentistička filozofija znanosti. Ona bi u visokoškolskom sistemu koji se brzo širi, ako komunicira sa znanostima i samim znanstvenicima, našla šire područje djelovanja, no što ga je ikada imala i jedna filozofija. Ona više ne bi trebala organizacioni oblik učenja koji se javlja u pojedinačnim filozofijama. Njoj bi čak time što se bori protiv dvostrukog iracionaliteta pozitivistički ograničenog samorazumijevanja znanosti i tehnokratske administracije, koja je oslobođena diskurzivnog obrazovanja volje, pripala politički vrlo važna zadaća. Upravo stoga ne ovisi u imanentnoj snazi stručne filozofske diskusije hoće li se danas prepoznatljivi i praktično usmjereni stavovi teorije znanosti razviti u praktičnu djelotvornost. Filozofija koja bi sama idealistički pouzdavala u tu moć zaboravila bi misao na kojoj je filozofija i u stadiju kritike radila gotovo stoljeće i pol. Utoliko je budućnost filozofskog mišljenja stvar političke prakse. Filozofsko mišljenje osjeća dakako da je suprotstavljeno ne samo jačanju tehnokratske svijesti, nego istodobno raspadu religiozne svijesti. Tek se danas pokazuje da je obrazovno elitno ograničeno tumačenje svijeta bilo upućeno upravo na koegzistenciju s mnogostruko utjecajnom religijom. Filozofija je i nakon preuzimanja utopijskih impulsa židovsko-kršćanskog predan je bila nesposobna da utjehom i pouzdanjem nadigra faktičnu besmislenost sigurno smrti, pojedinačne patnje, privatne nesreće, uopće negativiteta životno-povijesnih i egzistencijalnih rizika, kako je to moglo očekivanje religioznog spasa. U industrijski razvijenim društvima opažamo danas prvi put gubitak nade u spas i očekivanja milosti kao općeg fenomena, ako već ne više podupiranih crkveno, a ono ipak još uvijek u svojstvenim vjerskim tradicijama. Prvi je put masa stanovništva koja je uzdrmana u fundamentalnim slojevima
odigravanja identiteta i u graničnim situacijama zapela u potpuno sekulariziranu svagdašnju svijest i može posegnuti za institucionaliziranim ili pak duboko internaliziranim izvjesnostima. Neke indicije govore o tome da se kao reakcija na masovni gubitak religiozne izvjesnosti spasa pojavljuje novi helenizam, dakle regresija u odnosu na stupanj identiteta koji je postignut u monoteističkim visokim religijama, koji je nastao u komunikaciji s jednim Bogom. Mnoge male subkulturne dopunske religije formiraju se u regionalno, sadržajno i socijalno izvanredno diferenciranim graničnim grupama i sektama. One idu od transcendentalne meditacije preko zajedničkih rituala, poluznanstvenih programa treninga, preko često samo prividno pragmatično postavljenih ciljeva kolektivnih organizacija samopomoći do radikalne ideologije malih akcionističkih grupa u znaku političko-teološke, anarhističke ili seksualno-političke izmjene svijeta. Možda se sve te subkulture zasnivaju na istim motivacionim strukturama. U okviru teološke tradicije pojavljuje se nova tumačenja svijeta i egzistencije kao novo mnogoboštvo koje se izražava u pluralizmu obožavanja idola i lokalnih mitologija. Takva poređenja okrenuta unatrag opasna su. Ona ne pogađaju tipičnu ambivalentnost koja se uopće krije u novim mogućnostima konflikta, mislim na dvosmislenost uskraćenosti motivacije i protesta, dvosmislenost regresivnog otklanjanja diferencijacije i inovaciju koja se vjerojatno može pokazati na području struktura ličnosti, kao i na području struktura grupa koje povezuju upravo komplementarni potencijali. Nasuprot tom razdirućem fenomenu formiranog identiteta jastva, identiteta grupa u visoko razvijenim kulturama, moglo bi filozofsko mišljenje što djeluje u širinu i komunicira sa znanostima pružiti samo fragilno jedinstvo uma, naime jedinstvo identiteta i neidentičnog koje nastaje u umnom govoru.